Hej, veliki pozdrav svima. Odjedno mi se jedu knedle, nisam siguran da imam dovoljno krumpira i ne da mi ga se kuhat, ali mislim da imam jednu drugu ideju. Evo me, ako ste kao ja i dobijete onako ludu ideju u kasni sat i nemate zaleđene knedle, želite napraviti domaće, ovdje je pomoć, to je bakina bilježnica, nisu njezini recepti, nego ovako imala neku bilježnicu, provjereni recepti. Iz te bilježnice moja mama koristi recept za knedle, to su knedle bez krumpira. Znači, jednostavnije je za napraviti jer nemamo kuhanja krumpira. Ovdje imam pola litra vode, unutra je i 1/4 žličice soli otprilike i ima 3 žlice ulja, tu je 300 g brašna, brašno je pola oštro, pola glatko. Tu imam šećer koji će ići u šljive, njih ćemo raspoloviti i baciti košice i umjesto njih staviti šećer. To je da malo pusti sok šljiva, s druge strane da zasladimo ako je potrebno. To ćete prilagoditi prema vašim šljivama. I ovdje imam 2 jaja koja će ići kasnije u smjesu. A mi idemo krenuti. Znači, ovdje imam vodu, ulje i sol i to ću pustiti da zakipi. Nakon toga ću staviti brašno. Evo, voda je zakipila, smanjio sam vatru na lagani i sad postepeno dodajem brašno. I miješajte. Dobro, miješajte. I samo da se to sve sjedini. Evo, kad se sjedinilo, pustite da se to mrvicu ohladi, zgasite vatru naravno i onda ćemo dodati jaja. Jel može jednostavnije? Dok čekam da mi se smjeso ohladi, razrezat ću šljive, povaditi koščice. Nemojte zarezati do kraja, ovako stavite polovice. Ovisno o veličini vaših šljiva, tolike će biti i knedle, pa ćete time imati veći ili manji broj, ali svakako koji 10 pa na više bi trebali imati. Ja sam i sa velikim knedlama, odnosno velikim šljivama imao 12. Ako ne režete viška, pojest će se. Evo, smjesa je lagano prohlađena da nam se jaja ne skuha, morat ćemo brzo miješati ovako i onako, ali za svaki slučaj. I ovdje ću sad staviti malo ekstrakta vanilije, tek toliko baš da probam. Inače u receptu nije, ali baš da vidim šta će biti. Ako neće valjat, napisat ću. Sad se dodaju jaja. Znači, 2 jaja. I odmah zamiješajte, da se ne skuha. Nakon prvog stavite drugo. I odmah zamiješajte. Evo, smjesa zamiješana i sad ćemo raditi knedle. Evo, postupak je ovakav, možete malo močiti ruke u hladnu vodu ili malo u brašno. Uglavnom, uzmete malo smjese, ovisno o tome kakve su vam šljive. Prije toga već možete pripremiti šljivu. Evo, malo šećera. Tako. Šljiva je spremna. I sad ovako tijesto, ako vam se prima, još malo možete brašno dodati, ali nema potrebe. Evo. Rastanjite i sad stavite šljivu ovaj otvoreni kraj prema dolje. Bolje ćete zatvoriti. I sad oblikujete okolo. Gore dobro zatvorite. U ovoj fazi možete malo još u brašno jer će vam to pomoći. Ali meni ne treba. Evo ga, prva knedla je zatvorena i stavljamo sa strane na pobrašnjenu podlogu.
Evo, knedla se tu, stavio sam malo ulja i soli u vodu i čekam da to zakuha. Voda je zakuhala i sad polako stavljam knedle. Šljive su mi bile manje pa sam ih dobio 15-16, jedva stanu u ovaj lonac. Uglavnom trebaju biti prekrivene vodom, još ću morat malo dodat. I otprilike kada isplivaju su gotove 5-10 minuta. Evo, knedle su kuhane na srednjoj vatri, gotove su. Sad zgasite i izvadite ih. Evo ih. Evo, tu sam u istoj posudi, na malo ulja, dodao krušnih mrvica i napravio vrlo jednostavno za posipanje. Nećemo komplicirati, ove knedle su jednostavne, pa tako neko bude i ovo. Evo, knedle su spremne za degustaciju, ovdje su ove nezamiješane, tu sam malo zamiješao za slikanje i već izmasakrirao. Evo, da probam. Šljiva. Malo prezli. Još sam posuo i sa smeđim šećerom i cimetom, mješavina. Meni je to najbolje. Ništa im ne fali, apsolutno ništa, ni krumpir. Odlično su. Stvarno odlično. Kako bi rekao Fulir, lik iz mojeg omiljenog filma, komilfo. Stvarno su odlične, probajte ih napraviti. Ako ih napravite, javite mi kako vam se sviđaju. Možete uvijek komentirati, odgovaram na komentare, lajkajte, podijelite sa drugima. Možete naravno se pretplatiti ako još niste. Uskoro će biti jedan zanimljiv video da me malo bolje upoznate. Nekakva činjenica o meni, moći ćete saznati više od toga koji mi je omiljeni film. Tako da do tada, vidimo se. Hvala vam, bok!